Općinski odbor SDA Gračanica održao je prvi zajednički radni sastanak izbornog štaba sa kandidatima za načelnika općine i liste za općinsko vijeće te predsjednicima mjesnih odbora. Cilj sastanka je upoznavanje kandidata sa predstojećim aktivnostima. Govoreći o provedenom procesu izbora kandidata za načelnika općine i općinsko vijeće, predsjednik općinske organizacije SDA Gračanica Muhamed Ibrahimović je istakao da je kompletan proces proveden maksimalno demokratski i da su u potpunosti ispoštovani svi prijedlozi mjesnih odbora. Ispoštovani su u cijelosti opći i posebni kriteriji koje je propisala centrala stranke kao i izborni zakon. Na listi je 40% žena, 30% mladih, 30% novih kandidata. Svi mjesni odbori na listi imaju minimalno jednog kandidata, istakao je predsjednik općinske organizacije SDA Gračanica Muhamed Ibrahimović. Esad Tursunović kao kandidat SDA za načelnika općine je samo dio projekta i početak stvaranja tima koji će općinu Gračanica vratiti na mjesto na kojem je nekada bila. U tom pobjedničkom timu ima mjesta za sve koji žele da se priključe. Ovo jeste tim koji stvara SDA, ali je ovo i tim svih građana općine Gračanica spreman da preuzme odgovornost i sposoban da sve pozitivne procese na području općine Gračanica dinamizira u pravcu potrebe svih građana, istakao je Esad Tursunović, kandidat SDA za načelnika općine Gračanica. Izbornu platformu i program rada općinske organizacije SDA godinama pišu građani općine Gračanica ističući svoje prioritete, realne potrebe i strpljivo čekaju kada će to postati i glavna zadaća lokalnih vlasti. SDA kandidat za načelnika i kandidati sa liste za općinsko vijeće su čvrsto opredijeljeni da realizuju upravo taj program koji godinama pišu svi stanovnici općine Gračanica. SDA će i nakon lokalnih izbora 2016. biti pobjednička stranka u BiH. Općinska organizacija SDA Gračanica će sasvim sigurno biti dio tog pobjedničkog tima.